Koji je to zapravo paradoks odgovornosti i vrijednosti i brige? Ljudi su sve krivo shvatili. Sve je na opačke, obrnuto, shvaćeno. Misli se kao kolektivnoj svijesti, onaj tko se puno brine, on je odgovoran. Kao briga, kao da ima stres. Joj, kao pusti mi, joj, stresno mi, joj. Kao znači, ja sam odgovorna osoba i vrijedna osoba prema tome. Ako imam puno brige i stresa i težine u životu, joj, nije mi dobro, joj, gle koliko obaveza, joj, to je... Absurdno. To je jedna od najvećih gluposti što ova ljudska kolektivna svijest izmislila. Istina je potpuno... Potpuna suprotnost. Onaj tko pusti, znači smatra se joj, on, on nema nikakvih briga, njemu je lako, on je neodgovoran. Ne, onaj tko pusti, ok, uh, za ovo ću biti odgovoran, ove ću stvari napraviti, ali ovo tu, zašto da se brinem, tu trenutno nemam moć i kontrolu, puštam svemeru, da se dogodi ono što je za moje najveće najbolje dobro i onda tako su najveći rezultati najveći uspjeh ja sam pustio da se dogodi i onda mi dolazi uspjeh u život jer puštam, ostvaruje mi se želja jer puštam to je jedna jedna od osnovnih stvari u zakonu prilačnosti, pusti želju da bi ti došlo u tvoj život tako da osoba koja pusti prepusti svemiru, Bogu, stvoritelju, da mu riješi neke probleme i onda mu se to riješi i onda je puno napred da ovo ide naprijed. Ta osoba je puno odgovornija i prema tome puno vrijednija onda, ako ćemo tako, nego ona osoba koja se stalno brine. Ali ona osoba koja stalno brine, ona grči, tu je energija grča. Ne može teći energija, postoji grč i stvari se ne, ne rješavaju. Ta osoba nema rezultata i uspjeha u svojom životu, ali se stalno brine i grči i ustresuje i ništa se ne događa. Tako da je skroz suprotno. Ona je odgovoran, ona je vrijedan čovjek u sebi, mislim svatko je vrijedan tko osvijesti da je vrijedan, svi smo mi jednako vrijedni. Onaj je čovjek je više odgovoran tko pusti stvari da mu svemir to riješi bez Kontrole, bez potrebe za kontrolo, moram ja sve sam, ja moram to sve imati pod kontrolom, ne, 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 pusti i onda ima puno rezultata i uspjeha on je odgovoran koji stalno brine, ustresuje, on grči, on stoji na mjestu, on ništa ne uspjeva postići u svojem životu. Vidimo se, pozdrav!